vidio sam da ne postoji apsolutno raspoloženje da se pomogne Narodnom pozorištu Mostar i ovoga trenutka, u toku ovoga dana, ja sam prema njima, a želim da poznam javnost, da sutra ne bi neko manipulirao s tim, aktivirao danas svoju ostavku u smislu da utičemo na njih, sindikat svojim putem, ja svojim putem, a u ovom slučaju želim vas izvijestiti da smo i menadžment, odnosno i direktor, i upravljački kadar ove kuće, i štrajkački odbor, i sindikat, svi na istom tragu, nismo suprotstavljeni i ja sam dao saglasnost predsjedniku sindikata da ćemo zajednički i on meni djelovati i utjecati na naše osnivače. To je prvo. Drugo, nažalost, ja sam izabrao da živim u ovome gradu još prije 10-12 godina, ali kako su za 2 godine na moju ličnost učinjene telefonske, pisane, prijetnje i ucjene, javno izvrgavanje ruglu moje ličnosti kako privatne i profesionalne, uvredljivi grafiti koji se pojavljivali, telefonske prijetnje smrću, ja sam odlučio da se, nažalost, iz ovog lijepog grada u kojemu sam dobrovoljno zasnovao svoju adresu stanovanja sa svojom porodicom, izmjestim iz ovog grada da bi sačuvao svoj život. U zadnje vrijeme su aktivirane ponovo javno atakovanje na moju ličnost bez jednog jedinog opravdanog argumenta, a iza toga stoji 11 inspekcijskih kontrola koje su urađene u vrijeme 2 godine mojega mandata u ovoj kući i nijedna, bukvalno nijedna, sa nivoa gradske, kantonalne i federalne nije našla ni jedan jedini prekršaj ni u radno-pravnim, ni u financijskim, ni u kadrovskim, niti u programskim odnosima. Ja nikoga ne optužujem, ja samo želim da sačuvam svoj život, da sačuvam svoju porodicu i, nažalost, ponavljam, u gradu koji je moj inspirativni i duhovni i duhoviti zavičaj, Mostaru, znači, došao sam mnogo prije, i prvu predstavu sam uradio prije 28 godina u ovoj kući. Ja stavljam na prodaju našu kuću i sa porodicom i nakon što Mostar.